Hira Ratan Manek je vijest koja dolazi. Većina nije čula za njega, neki jesu. Oni koji jesu, bez iznimke su fascinirani jednostavnošću, neuništivom logikom i znanstvenim dokazima o solarnoj jogi, to jest o zurenju sunca, kojega Hira Chandratanshi ili Hira Ratan Manek širi po svijetu. Sve je počelo davno, prije par tisuća godina, ali u novije vrijeme, prije 15 godina, onda kada je Hira Ratan Manek odlučio to drevno i skriveno znanje obznaniti svijetu. Nije prvi s tom zamisli, ali njegovi prethodnici su se sapleli o jednostavnu činjenicu da im nitko nije vjerovao. Što je Hira Ratan Manek učinio po tom pitanju i kako je sve završilo, ili bolje reći kako je sve počelo, saznat ćete ovdje, na rubu znanosti. Dobro večer. Što je solarna joga? Solar yoga is a high-tech health practice. Solarna joga je high-tech vježba za zdravlje. Postoji tisućama godina. Postojala je svugdje na našem planetu. Sve religije i sve kulture sadržale su vjerovanje u sunce. Svaka zemlja i svaki čovjek poznavali su tu vježbu. No, s promjenama koje su se dogodile u svijetu i s dolaskom suvremenog obrazovanja, ljudi su se udaljili od solarne joge zbog toga što je suvremena znanost nametnula nepotreban strah i uvjerenje da je gledanje u sunce štetno. Tako su ljudi s vremenom zaboravili na solarnu jogu. I zato imamo problema sa zdravljem. Mother of Aurobindo Ashram in Pondicherry, India. Ja sam tu jogu upoznao na sugestiju jedne osobe, majke iz hrama Sri Aurobindo u Pondičeriju, koja je bila Francuskinja i zvala se Mira. Ona mi je sugerirala da pokušam, da počnem istraživati tu vrstu joge, uđem dublje u nju i steknem iskustvo i tada je pošaljem u svijet. Tako sam ušao u solarnu jogu. To učenje trajalo je 30 godina. Od moje 22. do 55. godine. Proučavao sam razne tekstove, indijske, egipatske, tekstove iz Grčke i Bugarske, iz južnoameričkih zemalja poput Meksika, Perua, Brazila i Bolivije, u kojima je postojalo vjerovanje u moć sunca. Moja istraživanja joge počela su 1962. godine i trajala do 1992. kada sam izradio protokol koji sada šaljem u svijet. Solarna joga sadrži u sebi sve vrste vježbanja joge. Ona je zapravo izvorna tehnologija. Danas je prihvaćena u svijetu kao high-tech moderna tehnologija. Nije potrebno ići na tečajeve, nema gurua, svatko može vježbati kad njemu odgovara i uživati dobro zdravlje. Što ste radili prije nego što ste se susreli sa solarnom jogom? I was a mechanical engineer by my studies.
Studirao sam strojarstvo, ali zaposlio sam se u tvrtki svojih roditelja. Imali smo veliku izvoznu tvrtku, prekooceanske trgovačke brodove, koji su prevozili teret i putnike iz Indije u cijeli svijet. Otprilike 1975. godine ta je vrsta poduzetništva zapala u teškoće i naša je tvrtka pala u stečaj. Nakon toga bavio sam se izvozom začina u zemlje na zapadu. U međuvremenu je moje izučavanje joge napredovalo. Moje je zanimanje za tu vrstu joge raslo. Tako da sam 1992. godine odlučio povući se iz trgovine i posvetiti se iskustvu koje sam stekao baveći se solarnom jogom i poslati je u svijet. Stoga sam se 1992. povukao iz poslovnog svijeta i počeo se baviti prakticiranjem solarne joge. U tome sam bio uspješan, 3 puta sam dokazao njezinu moć pred medicinskim stručnjacima i poslao je u svijet, gdje je danas poznata pod nazivom gledanje u sunce. To je solarna joga. Tijekom 19. i 20. stoljeća povremeno su iz Indije stizale razne priče i anegdote o solarnoj jogi, no sve oslo na razini glasina i sve je bilo obavijeno velom tajne. Što je vas ponukalo da solarnu jogu predstavite svijetu? Previously, say for last about 2000-3000 years, proteklih 2000 ili 3000 godina više je ljudi pokušalo otkriti tajne solarne joge koja je poznata tisućama godina. Nažalost, establishment je bio tako moćan da oni u tome nisu uspjeli. Na primjer, u Francuskoj se gospodin Omran Michael Nicolaou jako trudio da ljudima približi solarnu jogu. Na zapadu je bilo više ljudi koji su pokušavali objaviti istinu o solarnoj jogi, ali su ih u tome sprječavali tadašnji medicinski stručnjaci, liječnički establishment, političari. Jedna od njihovih pogrešaka bila je što se nikad nisu podvrgli zdravstvenim pretragama, što medicinske stručnjake nisu poveli sa sobom i razuvjerili ih. Zbog toga su njihovi pokušaji propali. Kad sam shvatio razloge njihova neuspjeha, odlučio sam da ću ja povesti sa sobom medicinske stručnjake i razuvjeriti ih, umjesto da se s njima sukobljava. Vježbao sam solarnu jogu. Zahvaljujući njoj uživao dobro zdravlje i pozvao sam stručnjake da me gledaju i prate. Oni su postali moji big brother. Bili su uz mene u svakom trenutku. Sve su zapisivali. A kad nešto ostane zapisano na papiru, više nema natrag. Moja je tvrdnja bila da solarna joga nije samo dobra za zdravlje, nego da, zahvaljujući suncu, tijelo može sve duže i duže živjeti bez hrane. To bi moglo biti rješenje i za putovanje u svemir. Prvi put sam pod nadzorom živio 211 dana uzimajući samo vodu, nakon čega me pregledao tim liječnika. Drugi put sam bez hrane i samo pijući vodu proveo 411 dana. To je bio veliki eksperiment za koji je znao cijeli svijet, jer u medicinskoj ekipi bili su liječnici sa svih strana svijeta, a vodio ju je predsjednik Indijske liječničke komore. Neprekidno sam bio s njim. U svakom trenutku bi uz mene bila po 2 ili 3 liječnika. I na prvoj stranici njihova izvješća jasno stoji da sam bio pod promatranjem svake sekunde, da ni u jednom trenutku nisam bio sam. To je potaklo znanstvenike i istraživače NASA koji izučavaju utjecaj svjetla na ljudski organizam da me pozovu u SAD, na sveučilištu Thomas Jefferson i sveučilištu u Pensilvanija. Promatrali su me tijekom 130 dana, koje sam proživio samo pijući vodu. Nakon toga su objavljeni neki članci u medicinskim časopisima. No, kako vježbanje ove joge ništa ne košta, postoji jedna prepreka u glavama. Oni ne žele doći u sukob s cijelom liječničkom zajednicom. Jer da oni otvoreno kažu da ovo donosi zdravlje,
To bi automatski bio udarac za medicinsku struku i znanost. Stoga neke stvari još uvijek kriju, igraju se skrivača. No moja namjera spasiti javnost, spasiti čovjeka od nedaća suvremenog života, posebno zdravstvenih rizika koje donosi. I zato sam promijenio taktiku. Ne čekam više službenu potvrdu, nego sam od 2002. godine počeo sam iznositi ove činjenice. Nitko od ljudi koji su promatrali moje pokuse nije se usprotivio. Oni se jednostavno drže po strani. Nisu mi pružili podršku, ali isto tako mi nitko ne oponira. Ali ljudi su to masovno počeli prihvaćati. Zato postavljam pitanje što je uopće znanost. Nekome padne na pamet neka ideja i ta ideja postaje formula, znanstvena osnova koju dijeli i prakticira velik broj ljudi. Ako svi dođu do rezultata koristeći istu metodu, to je onda znanost. Tako je drevni fenomen gledanja u sunce postao suvremena high-tech zdravstvena znanost. Kada ne jedete tvrdu hranu? From 18 June 95 when I was first put on water fasting. Od 1980. do 1995. godine, kada me nakon 211 dana vodenog posta pregledala liječnička ekipa. Ne jedem krutu hranu. U ovih 13 godina možda sam 6 ili 7 puta zbog društvenih obveza ili zato što je dugo bilo loše vrijeme, pojeo malo krute hrane. Inače, osim ovih dugih postova od 211, 411 i 130 dana, uzimam vrlo malo tekućine, poput čaja, kave, sokova, razrijeđenog jogurta ili skute. Tako živim posljednjih 13 godina. Živući ste primjer da čovjek može živjeti samo od sunca. I već ste spomenuli, dali ste i ekspertima da vas ispitaju što su točno oni mjerili, gdje se to sve događalo i s kakvim su rezultatima se na kraju suočili. Znanstveno je prihvaćena činjenica da je 80% našeg tijela voda. Dakle, 80% našeg organizma treba samo vodu. Jedemo radi onih preostalih 20%, a i čvrsta hrana koju jedemo sastoji se velikim dijelom od vode, čak do 50 ili 60%. Tijelo dakle traži najviše vodu. Voda je vrlo moćan izvor energije potrebne našim tijelu. Međutim, iz raznih razloga koji su povezani s ukusima i drugim stvarima, ljudi su stekli uvjerenje da je njihov organizmu najpotrebnija hrana. Japanski znanstvenik Masaru Emoto, koji izučava vodu i čiji se rad može vidjeti na njegovoj web stranici, dokazao je značajnu ulogu vode u energiji tijela. Ja sam bio siguran da ću moći živjeti od sunca i vode. Radio sam pokuse na sebi, radio sam ih pred liječnicima. Prvi post od 211 dana bio je u Kalikatu pred liječnicima sa sveučilišta u Kalikatu, koji je moj rodni grad. Zatim je bio još jedan veliki eksperiment u indijskom gradu Ahmedabadu, gdje me tijekom 411 dana posta promatrala međunarodna ekipa, u kojoj je bio 21 liječnik i kojoj je na čelu bio predsjednik Indijske liječničke komore. Izvješće o tom eksperimentu objavljeno je u indijskom medicinskom časopisu u ožujku 2001. U njemu se navodi i sve što je tijekom pokusa zamijećeno. Zatim sam bio na promatranju na sveučilištima Thomas Jefferson i Pennsylvania, gdje su me promatrali vodeći svjetski stručnjaci poput Georgea Bernarda, koji je stručnjak za pinalu žlijezdu, Andrewa Newberga, stručnjaka za mozak, psihijatra Moria Pressmana i mnogi drugi. George C. Brennard je znanstvenik čiji rad podupiru NASA i Državni zavod za zdravstvo.
On se bavi utjecajem svjetla na ljudski organizam. Andrew Newberg također uživa potporu američkih znanstvenih ustanova. On je proučavao moždanu aktivnost osobe koja živi od sunčeve energije i ne uzima hranu. Bili su tu i drugi liječnici. Na mojoj web stranici je potpun popis liječnika koji su me promatrali u Americi. Najviše su pazili da li se u tijelu događaju neke negativne promjene. Thing is going wrong with the system of the body, like the major parts like kidney, the liver, the lungs, the heart. Da li uredno funkcioniraju jetra, pluća, srce, krvotok i drugi sustavi? Radili su mi i krvne pretrage i slično. Našli su samo jednu negativnu stvar. Nakon nekoliko dana gladovanja uz pijenje vode, razina glukoze u krvi spušta se na gotovo 40 do 43% od normale, a to je prema medicinskoj znanosti opasno. Međutim, ja nikad nisam pao u komu. Ništa mi se nije dogodilo. Po meni to znači da vrijednosti koje znanost smatra normalnom razinom glukoze, a koje su definirane prije mnogo godina, svakako treba mijenjati. Otkrili smo da u Africi mnogo ljudi živi sa 26% normalne razine glukoze. Dakle, sve što medicina kao znanost preporučuje nije savršeno. Organizam se može prilagoditi okolnostima. Ja sam medicinskoj znanosti ponudio jedan slogan. Kad um prihvati, tijelo se prilagodi. Ljudi se mogu svemu prilagoditi. Postoje neke smjernice o razini glukoze ili potrebnom broju kalorija, ali one su samo općenite. U svemu postoje iznimke. Ljudi mogu živjeti i s mnogo manje kalorija. U Indiji sam potaknuo stručnjake iz Ministarstva obrane da to malo istraže. Svi baratamo nekim brojkama o potrebnom broju kalorija. Fizički radnik treba 3000 kalorija, običan čovjek 1500 i slično. Gledali smo radnike koji su gradili cestu. Oni su po uobičajenim tablicama trošili 3000 kalorija. Ali hranom su unosili samo 1500 i bili su zdravi. Odakle ta razlika? Ta dva normativa, potreban broj kalorija i razina šećera u krvi, sigurno treba mijenjati. I postoje stručnjaci koji se time bave. Isto se može reći i za ljudsko oko. Uvijek se vjerovalo da je izravno gledanje u sunce štetno. No mi smo dokazali da se gledanjem u sunce, ako se gleda u određeno doba dana i kratko vrijeme, koje se postupno povećava, vid poboljšava. Ako vid korigiramo laserom, umjetnim svjetlom stvorenim u laboratoriju, zašto ne bismo koristili prirodno, božansko sunčevo svjetlo umjesto lasera? Zapisana su mnoga zapažanja liječnika. Ja ih razumijem. Znam da ne mogu otvoreno sve priznati jer bi time radili protiv vlastitih interesa, ali polako se i to mijenja. Za sada ne nailazim ni na kakvo otvoreno protivljenje medicinskih stručnjaka onome što propovjedam, za razliku od mnogih drugih u povijesti koji nisu imali potporu medicine. Nailazili su na otpor i nisu uspjeli. Kod mene je pozitivna okolnost to što nemam protivnika. Američka svemirska agencija, NASA, također se zainteresirala za vas. Zbog čega? Kakav je bio njihov cilj? Ja nikad nisam rekao da se NASA interesira za mene. To je tako pogrešno objavljeno u medijima. Ali za mene jesu bili zainteresirani znanstvenici i liječnici čiji rad financira NASA. U medijima je to donekle pogrešno protumačeno. Za mene su se interesirali liječnici i znanstvenici koji rade uz pomoć NASA. Jedan veliki znanstveni projekt bavi se istraživanjem utjecaja svjetla na ljudski organizam. Time se bavi George C. Brainerd, čije istraživanja financira NASA. I on me promatrao nekoliko puta.
tijekom 130 dana koliko sam postio pod njihovim nadzorom. Oni vjeruju da je moguće da čovjek živi od sunca, jer ja sam to dokazao nekoliko puta. Najveća prepreka svemirskim putovanjima upravo je hrana. Jedan istraživački projekt NASA bavi se takozvanom mikrohranom. To je hrana koju jedete, ali je ne vidite. A to može biti samo nešto povezano sa svjetlom i energijom, kojima se hranite, ali ih ne vidite. Oni su svjesni toga da se to što ja propovjedam izvrsno uklapa u njihov projekt. No znate kako je, živimo u vremenima kad se sukobljavaju razni interesi, za sve treba vremena. No oni shvaćaju što radim i znaju da se to izvrsno uklapa u njihov. Čuo sam da je tehnika iskušana na nekim vojnicima u Indiji, među američkim vojnicima u Iraku, koji su s pomoć gledanja u sunce po nekoliko dana živjeli bez hrane. To su velike promjene koje se događaju u svijetu. Objasnite nam kako se vježba solarna joga. This is the most easiest practice. Solarna joga je najjednostavnija vježba. U svim vrstama joge, ova joga ima određenu važnost. Potrebno je vježbati samo 270 dana ili 111 sati. Vježbu možete raditi kontinuirano i redovito. Ali čak i ako ne vježbate redovito, zbog osobnih razloga ili ako nema sunca, zbog klimatskih uvjeta u kojima živite, rezultati će biti vidljivi. Važno je da bez obzira na prekide, vježbate točno 270 dana. Ako počnete sa 10 sekundi vježbe u takozvano sigurno doba dana, a to su prvi i posljednji sat dnevnog svjetla, takozvani zlatni sati ili jezikom znanosti u vrijeme kad nema ultravioletnog zračenja koje je štetno za oko, i ako povećavate trajanje vježbe 10 po 10 sekundi, nakon 2 mjeseca ili 60 dana osjetit ćete poboljšanje vida. Oko je istureni dio mozga, ulazni dio, koji ovom vježbom postaje zdraviji. Ako nastavite vježbati nakon 3. mjeseca, kad u sunce gledate 15 minuta, bit ćete savršenog psihičkog zdravlja. Svi psihički poremećaji nestaju. Danas je opće poznata činjenica da u zemljama blizu sjevernog pola, posebno u Skandinaviji i u drugim zemljama u kojima vlada duga i teška zima, velik dio populacije tijekom zimskih mjeseci trpi od poremećaja koji se čak naziva zimskim bluzom. Ljudi osjećaju tugu, mentalnu tupost, sve zbog nedostatka sunca. To im nadoknađuju umjetnim svjetlom. Čovjeku koji pati od tog poremećaja, liječnik nastoji pomoći jarkim snopom umjetnog svjetla koje energizira mozak. To rješenje donosi privremeno olakšanje, ali pritom pacijentu stradaju oči. Ako istog pacijenta pošaljete avionom u neku tropsku zemlju, odmah će se osjećati bolje, bez ikakva drugog tretmana. Tako su liječnici počeli uvažavati činjenicu da je sunčevo svjetlo prirodan lijek. Jutarnje i večernje sunčevo svjetlo može ukloniti sve psihičke probleme i čovjek može postići savršeno duševno zdravlje. Duševno zdravlje je najvažniji element zdravlja. Kad imate duševno zdravlje, slijedi ga i tjelesno. S tim u vezi imam još jedan slogan. Mozak je vrlo malen dio tijela, ali u mozgu je cijelo tijelo. Prvo se treba pozabaviti umom, mozgom. Ako liječite tijelo, liječite samo simptome. Kad liječite mozak, liječite uzrok problema. To je glavna pogreška suvremenog zdravstvenog sustava. Ne bavi se uzrocima. Izvor problema je mozak, zdravlje mozga. Dokazano je da se kod mnogih ljudi koji gledaju u sunce, neuroni u moždanim ćelijama regeneriraju. To je jednostavan put do zdravlja. Tijelo ovisi o mozgu, a mozak o broju i snazi neurona. Gledanje u sunce opušta. Što ste opušteniji, to se regenerira više neurona, a ti neuroni upravljaju kretanjem i funkcijama tijela.
Nakon otprilike 3 i 6 mjeseci vježbanja, odnosno 15 i 30 minuta gledanja u sunce, riješit ćete se svakog tjelesnog problema, bio to rak ili sida ili osteoporoza, bolna koljena, srčani problemi, artritis, žutica. Na primjer, za žuticu svi znaju da se može izliječiti samo sunce. Ako sunce liječi žuticu, zašto ne bi i druge bolesti? Mnogi stručnjaci za karcinom počeli su prihvaćati kao činjenicu da je sunčevo svjetlo prirodna kemoterapija. Uzmimo za primjer koljena. To je danas u modi, kao što je nedavno bila ugradnja premosnica. A mnogi kirurzi koji su pacijentima ugrađivali premosnice danas žale zbog toga i smatraju to nepotrebnom operacijom. Tako danas svi idu na operaciju koljena. Boli vas noga, odete ortopedu i on kaže da trebate operaciju koljena. Nije potrebno operirati koljeno. Dovoljno je sjesti na stolicu i pola sata do 45 minuta grijati bolna mjesta na blagom suncu. Gledati u sunce. I koljena će vam biti kao novo. A što je sida uopće? Po svemu što se o njoj piše, ja vidim da to uopće nije tako opasna bolest. Tijelo gubi svjetlo i tako nastaje sida. I medicina potvrđuje da je ljudsko tijelo građeno od svjetla i da zrači svjetlo. Ako je tijelu potrebno svjetlo, zašto mu ne dati svjetlo? Kad izgubi svoje svjetlo, posebno na licu, nastaje sida. Ali to se izgubljeno svjetlo može nadoknaditi sunčevom svjetlošću. I čovjek koji boluje od side lako se može vratiti u prijašnje stanje. Bez ikakve potrebe trošimo mnogo novca i nepotrebno stvaramo priče o sidi. Ja ne znam kakvi interesi stoje iza toga. Stvar je vrlo jednostavna. Dovedite takvu osobu na sunce i bit će izliječena. To je osnovno počelo. I Biblija kaže, neka bude svjetlo i bi svjetlo. Razmislimo o svjetlu. Svjetlo je tu, dopire do svih dijelova našeg tijela, a ulazi kroz oči. Kad svjetlo dopre do vas, izliječeni ste. Po tom načelu funkcionira sva alternativna medicina. Nakon 6 mjeseci, kad vježbate po 30 minuta između 6 i 9 mjeseci, odnosno kad u sunce gledate od 30 do 45 minuta, glad polako nestaje. Znanstveno je dokazano da se glad pojavljuje kad je tijelu potrebna energija. Energiju tradicionalno crpimo iz hrane. Također je dokazano da se vegetarijanci hrane iz drugorazrednog izvora energije, a ne vegetarijanci iz trećerazrednog izvora energije. Zbog toga ne vegetarijanci češće oboljevaju i teže im je ozdraviti nego vegetarijancima. Zbog toga se danas mnogi ljudi u svijetu okreću sirovoj hrani. Namirnice ne mijenjaju kuhanjem, nego ih uzimaju u prirodnom obliku. Jedino ih peru vodom. Kako se ne bi izgubila sunčeva energija koju takve namirnice sadrže. Dakle, sunčeva energija i čista voda. Ako konzumirate voće i povrće sirovo, dobivajući sunčevu energiju koja je u njima nataložena, i usto pijete čistu vodu, samo ste korak dalje od izravnog konzumiranja sunčeva svjetla. Daleke 1900. godine, medicinski stručnjaci u Londonu jasno su napisali da su sunčeve zrake čovjeku izvorna hrana. Hrana koju mi jedemo sekundarni je izvor te energije. Jednog dana netko će otkriti da čovjek može živjeti izravno od sunčeve energije.
Medicinska je filozofija da čovjek može izravno živjeti od sunčeve energije umjesto da se hrani iz sekundarnih ili tercijarnih izvora te energije. Slučajno ili sretnom slučajnošću ja sam otkrio kako taj mehanizam funkcionira u ljudskom tijelu. Kad se oslobodite tjelesnih i psihičkih problema, ćelije vašeg tijela funkcioniraju poput fotonaponskih ćelija solarnog kolektora. Znamo da fotonaponske ćelije upijaju sunčevu energiju i pretvaraju je u električnu struju, toplinu ili drugu energiju. Istu tu mogućnost imaju i naše tjelesne stanice. Nakon 6 mjeseci tijelo počne pohranjivati energiju. Glad se smanjuje. Smanjuje se unos hrane i smanjuje se tjelesna težina. Zbog toga ova vrsta vježbe postaje i popularna kao rješenje za pretilost, koje je velik problem, posebno u Sjedinjenim Američkim Državama. Utvrđeno je da sve dijete, gimnasticiranje i druge metode mršavljenja donose duševne probleme. Najlakši način mršavljenja je gledanje u sunce. Prije svega stječete emotivnu ravnotežu. Nakon 3 mjeseca, kad postanete emotivno uravnoteženi, ne jedete hranu ako vam nije potrebna. Većina nas nije emotivno uravnotežena i zato jedemo mnogo više nego što je potrebno. Nakon 6 do 9 mjeseci vaše tijelo počinje postupno zamjenjivati hranu sunčevom energijom. Čak i ako ste sportaš ili fizički radnik, ne morate se bojati. Jedite kad ste gladni i postupno. Ako će sunce nadomještati vašu energiju, manje ćete osjećati glad. Ovo nije tip vježbanja u kojem se prvo morate svega odreći, zatim se početi baviti gledanjem u sunce. Ne. Počnite gledati u sunce i sve ostalo će slijediti samo od sebe. Možete normalno nastaviti raditi. A ako želite živjeti bez hrane, moći ćete sve duže i duže biti bez hrane. U međuvremenu, ako poželite jesti ili vam to odgovara iz društvenih razloga, slobodno jedite. A poslije se, ako želite, možete vratiti gladovanje. Moje je iskustvo da kad jednom izađete iz ovog kruga, hranu više nikad nećete poželjeti. Ali ako želite jesti, jedite, jer cilj nije gladovati, nego postići mentalno, tjelesno i duhovno zdravlje. Najprije treba biti zdrav um, a zatim i tijelo. I tek tada možete imati zdrav duh, jer spiritualno zdravlje zahtjeva meditaciju i strogu disciplinu. Meditirati se može samo ako ste mentalno i tjelesno zdravi. Ja to zovem ATM, neprekidna meditacija. To je nešto novo. Ljudi znaju za TM, transcendentalnu meditaciju, a ja nudim neprekidnu meditaciju. Jer solarna joga je upravo to. Gladovanjem se čistite od svega lošega. Živite sretno. Kad se dogodi smrt, umirete sretno. I život nakon smrti je također sretan. Live present life happily
If that happens, you die also happily. If that happens, life after death also is happy. Što nakon 270 dana postupnog povećavanja trajanja gledanja u sunce? Nakon 270 dana gledanja u sunce ne treba napraviti ništa posebno. Vaše tijelo je postalo solarni čip. Treba ga povremeno napuniti. Tijekom jedne godine potrebno je 15 minuta gledati u sunce ili hodati bosim nogama po zemlji 45 minuta, ništa drugo. Vi ste solarni čip. Čim na vas padne trak sunca, tijelo se puni energijom. Ništa drugo nije potrebno raditi. Nakon 270 dana vježbanja i jedne godine obnavljanja energije na taj način, postali ste savršen solarni čip. Toliko za danas o solarnoj jogi i kako je prakticirati. Barem za uvod, jer s ovim intervjuom ćemo nastaviti u sljedećoj emisiji i pokušati odgovoriti na brojna praktična, ali i fiziološka pitanja vezana uz solarnu jogu, koju se danas popularnije zove sun gazing. Želim vam puno sunca i doviđenja. Hira Ratar Manek je čovjek koji živi samo od sunca. Možda ste ga već negdje susreli. Recimo u prošloj emisiji u kojoj je objašnjavao što solarna joga, to jest sun gazing ili zuranje u sunce, jest. Kako je i zašto počeo učiti pa podučavati to drevno znanje? Kako se na 260 pa na 400 dana podvrgnuo 24-satnom nadzoru liječničkog tima kako bi dokazao da je zaista moguće živjeti samo od sunca? A kad je zadovoljio tu formalnost, nesmetano je krenuo putovati svijetom gdje god ga se pozove, sa svojih 5-6 bijelih odijela kao jedinom imovinom. Jer njegova prava imovina jest znanje koje daje svakome tko ga želi slušati. I mada je Hira Ratan Manek najslavniji po tome što ne jede, već na neki današnjoj znanosti neobjašnjiv način energiju crpi direktno iz sunca, to nije ono najbitnije. Najbitniji su sloboda, neovisnost, psihičko i fizičko zdravlje. Sve riječi koje volimo ovdje, na rubu znanosti. Razmislimo o svjetlu. Svjetlo je tu, dopire do svih dijelova naših tijela, a ulazi kroz oči. Kad svjetlo dopre do vas, izliječeni ste. Po tom načelu funkcionira sva alternativna medicina. Nakon 6 mjeseci, kad vježbate po 30 minuta, između 6 i 9 mjeseci, odnosno kad u sunce gledate od 30 do 45 minuta, glad polako nestaje. Znanstveno je dokazano da se glad pojavljuje kad je tijelu potrebna energija. Energiju tradicionalno crpimo iz hrane. Također je dokazano da se vegetarijanci hrane iz drugorazrednog izvora energije, a ne vegetarijanci iz trećerazrednog izvora energije. Zbog toga ne vegetarijanci češće oboljevaju i teže im je ozdraviti nego vegetarijancima. Zbog toga se danas mnogi ljudi u svijetu okreću sirovoj hrani. Namirnice ne mijenjaju kuhanjem, nego ih uzimaju u prirodnom obliku. Jedino ih peru vodom, kako se ne bi izgubila sunčeva energija koju takve namirnice sadrže. Dakle, sunčeva energija je čista voda.
Ako konzumirate voće i povrće sirovo, dobivajući sunčevu energiju koja je u njima nataložena, i usto pijete čistu vodu, samo ste korak dalje od izravnog konzumiranja sunčeva svjetla. Daleke 1900. godine medicinski stručnjaci u Londonu jasno su napisali da su sunčeve zrake čovjeku izvorna hrana. Hrana koju mi jedemo sekundarni je izvor te energije. Jednog dana netko će otkriti da čovjek može živjeti izravno od sunčeve energije. Medicinska je filozofija da čovjek može izravno živjeti od sunčeve energije, umjesto da se hrani sekundarnih ili tercijarnih izvora te energije. Slučajno ili sretnom slučajnošću, ja sam otkrio kako taj mehanizam funkcionira u ljudskom tijelu. This mechanism, how it works in the body. Kad se oslobodite tjelesnih i psihičkih problema, ćelije vašeg tijela funkcioniraju poput fotonaponskih ćelija solarnog kolektora. Znamo da fotonaponske ćelije upijaju sunčevu energiju i pretvaraju je u električnu struju, toplinu ili drugu energiju. Istu tu mogućnost imaju i naše tjelesne stanice. Nakon 6 mjeseci, tijelo počne pohranjivati energiju. Glad se smanjuje. Smanjuje se unos hrane i smanjuje se tjelesna težina. Zbog toga, ova vrsta vježbe postaje popularna kao rješenje za pretilost, koje je veliki problem posebno u Sjedinjenim Američkim Državama. Utvrđeno je da sve dijete, gimnasticiranje i druge metode mršavljenja donose duševne probleme. Najlakši način mršavljenja je gledanje u sunce. Prije svega stječete emotivnu ravnotežu. Nakon 3 mjeseca, kad postanete emotivno uravnoteženi, ne jedate hranu ako vam nije potrebna. Većina nas nije emotivno uravnotežena i zato jedemo mnogo više nego što je potrebno. Nakon 6 do 9 mjeseci, vaše tijelo počinje postupno zamjenjivati hranu sunčevom energijom. Čak i ako ste sportaš ili fizički radnik, ne morate se bojati. Jedite kad ste gladni i postupno. Kako će sunce nadomještati vašu energiju, manje ćete osjećati glad. Ovo nije tip vježbanja u kojem se prvo morate svega odreći, zatim se početi baviti gledanjem u sunce. Ne, počnite gledati u sunce i sve ostalo će slijediti samo od sebe. Možete normalno nastaviti raditi, a ako želite živjeti bez hrane, moći ćete sve duže i duže biti bez hrane. U međuvremenu, ako poželite jesti ili vam to odgovara iz društvenih razloga, slobodno jedite. A poslije, ako želite, možete vratiti gladovanje. Moje iskustvo da kad jednom izađete iz ovog kruga, hranu više nikad nećete poželjeti. Ali ako želite jesti, jedite, jer cilj nije gladovati, nego postići mentalno, tjelesno i duhovno zdravlje. Is not the goal of this system. The goal is health of mind, body and spirit. Najprije treba imati zdrav um, a zatim i tijelo. I tek tada možete imati zdrav duh. Jer spiritualno zdravlje zahtjeva meditaciju i strogu disciplinu. Meditirati se može samo ako ste mentalno i tjelesno zdravi. Meditation you'll be able to do if you are mentally and physically healthy. Ja to zovem ATM, neprekidna meditacija. To je nešto novo. Ljudi znaju za TM, transcendentalnu meditaciju. Ja nudim neprekidnu meditaciju, jer solarna joga je upravo to. Gladovanjem se čistite od svega lošega, živite sretno, a kad se dogodi smrt, umirete sretno. I život nakon smrti je također sretan. Of all your bad sins. So live present life happily. If that happens, you die also happily. If that happens, life after death also is happy. Što nakon 270 dana postupnog povećavanja trajanja gledanja u sunce?
Nakon 270 dana gledanja u sunce ne treba napraviti ništa posebno. Vaše tijelo je postalo solarni čip. Treba ga povremeno napuniti. Tijekom jedne godine potrebno je 15 minuta gledati u sunce ili hodati bosim nogama po zemlji 45 minuta. Ništa drugo. Vi ste solarni čip. Čim na vas padne trak sunca, tijelo se puni energijom. Ništa drugo nije potrebno raditi. Nakon 270 dana vježbanja i jedne godine obnavljanja energije na taj način, postali ste savršen solarni čip. Je li potrebno stati bos na tlu dok se gleda sunce? Hodate li bosonogi, pospješit ćete rezultat, jer tlo je puno sunčeve energije. Ali ako ne možete hodati bosi, bit će dovoljno i samo gledanje u sunce. Hodanje bosim nogama nije uvjet, ali može pomoći. Zašto kažemo da ne treba stajati bosim tabanima na travi? Trava raste uvis, crpeći energiju iz tla. U tom slučaju, trava tako uzima energiju i iz čovjeka. Kad hodate po travi, oči se hlade, tijelo se hlade. Osjećate da ste se rashladili, jer gubite energiju. Gledanje u zelenu travu je jako dobro za vid, ali hodanje po travi nije. Osim toga, danas su travnjaci prepuni zagađivača i kemikalija, insekticida. Ne treba riskirati s travom. Onaj tko radi solarnu jogu ne bi smio hodati bos po travi. U cipelama može, jer ne dolazi u izravan kontakt. To je jedino upozorenje. Raditi solarnu jogu stojeći bosonogi na travi. Najbolje je stajati na dobrom, toplom pijesku, posebno na morskoj plaži. Iste rezultate postići ćete ako samo gledate u sunce, samo što će vam trebati malo više vremena. U sunce možete gledati i vani i kad ste u kući kroz prozor. Ova vrsta vježbanja je vrlo otvorena za razne mogućnosti. Spominjete 270 dana gledanja u sunce dok se ne dođe do stupnja da se čovjek može sam puniti sunčevom energijom. Što ako čovjek živi u zemlji koja nema 270 sunčanih dana? Mnogi vježbaju s prekidima. U Hrvatskoj ima mnogo ljudi koji ovo prakticiraju, kao i drugdje u Europi. Nekim ljudima su trebale 3 godine da vježbu dovedu do kraja. Nije apsolutno nužno da je radite svaki dan. Rezultate ćete postići i ako radite u intervalima s prekidima. Može se dakle raditi i svugdje, bez obzira na klimatske uvjete, čak i dok je sunce iza oblaka. Ako oko osjeća toplinu sunca, čak i kad je sunce zaklonjeno ili se vidi samo djelomično, ono svejedno upija sunčeve fotone. Na kugli zemaljskoj gotovo ne postoji ni jedno mjesto gdje bi bilo manje od 300 dana sunčeva svjetla. Ne treba misliti da zimi nema sunca ili da sunca nema jer je oblačno. Prema našim istraživanjima,
U gotovo svim dijelovima svijeta ima bar 300 sunčanih dana godišnje. Jedina iznimka je pojas blizu sjevernog pola, gdje možda ima samo 200 sunčanih dana godišnje. Svugdje drugdje naći ćete bar 300 dana sa sunčevim svjetlom. Samo ga treba potražiti. A svaki djelić ovog planeta dobiva 180 dana čistog sunčeva svjetla. To je dovoljno da kroz 2-3 godine postignete rezultate. Nemojte se prisiljavati, bavite se i drugim svojim obvezama. Jednostavno, kad vidite sunce, vježbajte. Potražite sunce. Potražite doba dana kad je indeks ultravioletnog zračenja manji od 2. Tad vam gledanje u sunce ne može naškoditi. Vježbajte kad god je to moguće, nemojte žuriti. Neka vam vježbanje bude ugodno i vježbajte kad to vama odgovara. Nemate što izgubiti. Ovo vježbanje ne košta ništa. Mnogi ljudi možda oprezno mogu prihvatiti mogućnost da čovjek živi od sunca, ali teško im je prihvatiti mogućnost da ih sunce opskrbljuje s dovoljno energije i za teške fizičke napore, za sportske napore i slično. Teške fizičke poslove, znači, moguće raditi na temelju same energije sunca koju čovjek konzumira kroz oči. This is what I want to make it very clear. Želio bih nešto naglasiti. Ovo je vježbanje posve besplatno i ne treba se opterećivati takvim sumnjama i pitanjima. Treba jednostavno gledati u sunce. Nemate što izgubiti. Nema odricanja, nema ograničenja. Jednostavno vježbajte i uživajte u tome. Zašto sumnjati u nešto prije nego što ste uopće počeli? Ako unaprijed razmišljate o tome, hoćete li dostići neki cilj, nećete nikad stići na cilj. Ovo vježbanje ništa ne košta. Nema nikakvih ograničenja. Ako vjerujete, vježbajte i rezultati će doći. Objasnite nam značenje pojma koji ste vi skovali, a taj pojam je brain nutter. Danas poznajemo kompjutore. Tehnika koju ja nudim je suvremena tehnika stjecanja zdravlja. Mozak radi poput superkompjutora i zato sam ga nazvao mozgjutorom. Tehnologija koju ja nudim može se usporediti s informatičkom tehnologijom. I u nama postoji kompjuter koji ja zovem mozgjutorom. Računala rade pomoću softvera. I mi imamo softver koji rođenjem dobivamo od Boga, samo što je to tihi softver. Računalo ima tipkovnicu i miša pomoću kojih upravljamo softverom. Naš um objedinjava funkcije tipkovnice i miša. Računalo se napaja strujom, mi nažalost ne, ali imamo sunce koje je izvor energije kojim se napaja mozak. I mi imamo neku vrstu informatičke tehnologije, to je interna tehnologija. Ono što je za kompjutore informatička tehnologija, za naš mozgjutor je interna tehnologija. Čovjek je svemoćan ako razumije sebe. Treba samo omogućiti mozgu da se obnavlja energijom, a softverom koji nam je Bog dao možemo sve na svijetu, ostvariti sve svoje snove i sve što zamislimo. Čovjek može sve. Uspoređujemo ga s kompjutorom da bismo upozorili na tu činjenicu, da i mi imamo superkompjutor koji nam je dan od Boga. Što je to pinealna žlijezda i kakav je njen značaj? Pinealna žlijezda je okruglog oblika. Nalazi se točno na sredini mozga, odmah ispod tjemene čakre. Danas se u medicini smatra najvažnijom žlijezdom. Prijašnja je medicina zanemarivala tu žlijezdu, smatrajući da je postala nepotrebna. No danas se njezino funkcioniranje smatra ključem dobrog zdravlja. Svjetlo ulazi kroz oko i odlazi prvo u tu žlijezdu, a zatim u ostale dijelove mozga. I znanost je počela vjerovati u postojanje duše, da svi mi imamo dušu.
Sjedište duše je u pinealnoj žlijezdi. Za sada se smatra da se starenjem pinealna žlijezda smanjuje. U dobi od 55 do 60 godina smanji se toliko da postaje gotovo nevidljiva. Kad pinealna žlijezda posve nestane, smrt je blizu. Znanstvenici koji su mene promatrali utvrdili su da je moja pinealna žlijezda mnogo veća od prosjeka. Stoga i znanstvenici vjeruju u to da ljudi mogu živjeti duže ako pinealna žlijezda ostane veća i jača. Tako se može usporiti proces starenja. Ona je važna i za dobar san. Za dobar san potreban je melatonin. Kad se zbog putovanja kroz razne vremenske zone pojave poremećaji u spavanju, liječnici propisuju melatonin. No, melatonin luči i pinealna žlijezda, treće oko. Noću, kad zatvorite oči, i mozak registrira mrak. Da bismo potakli lučenje melatonina u pinealnoj žlijezdi, u tijelu se tijekom dana mora stvarati serotonin. Serotonin se stvara na blagom sunčevu svjetlu tokom dana. Ako se danju stvara serotonin, noću se luči melatonin. Velik broj ljudi u svijetu pati od poremećaja spavanja. Mnogi imaju nesanicu. Prevrću se cijelu noć u krevetu. Ne mogu se naspavati. Ne mogu se okrijepiti dobrim snom. Ne mogu se odmoriti. Najjednostavnije rješenje za to je da tijelo danju bude na blagom suncu i stvara serotonin, a noću će pinealna žlijezda lučiti melatonin. Pinealna žlijezda ima i navigacijsku funkciju i psihološku funkciju i sve su to razlozi zbog kojih se danas mnogo proučava. Tisuće znanstvenika danas se bavi funkcioniranjem pinealne žlijezde. Prije nekih 10 do 15 tisuća godina u Peru je postojala solarna civilizacija. Otkriveni su solarni hramovi. Ta je civilizacija vjerovala u moć pinealne žlijezde. Novorođenom djetetu bušili su malu rupu na tjemenu, točno iznad pinealne žlijezde, da bi kroz taj otvor ulazilo sunčevo svjetlo i da bi pinealna žlijezda bila veća. Postoje izvješće o tome da su pripadnici te drevne civilizacije, zahvaljujući povećanoj pinealnoj žlijezdi, mogli letjeti. Danas ne bušimo djetetu lubanju jer se to smatra nehumanim. Ali kroz oči svjetlo dopire do pinealne žlijezde, koja ima i navigacijsku funkciju. Ptice lete jer imaju prirodnu veću pinealnu žlijezdu. Znanstvenici danas vjeruju da bi povećanjem pinealne žlijezde, kroz povećani unos sunčeva svjetla kroz treće oko, i čovjek mogao letjeti. Pinealna žlijezda, dakle, ima velike mogućnosti. Točka pinealne žlijezde je na nožnom palcu. To znači da je na palcu i jedan određeni postotak pinealne žlijezde. Hodate li svaki dan bosi, dodirujući golu zemlju, pinealna žlijezda se energizira, postaje veća i jača. Dulje ćete ostati mladi, proces starenja će se usporiti, a smrt odgoditi za više godina. U medicini se pinealna žlijezda danas smatra najvažnijom žlijezdom. Pineal is almost important gland nowadays by the medical experts and they call it the master gland. Koliko je ljudi danas u svijetu u stanju živjeti samo od energije sunca koju konzumiraju direktno kroz oči, osim vas? There are few people whom I have come to know who are living just like... Upoznao sam svega nekoliko ljudi koji žive poput mene.
ali tisuće ljudi uživaju u dobrom zdravlju. Meni nije važno da netko može živjeti samo od sunčeve energije. Moj cilj je postizanje zdravog uma, tijela i duha. U tom smislu možemo reći da tisuće ljudi može živjeti od energije sunca. Navodim kao primjer čovjeka iz Arizone koji je 18 godina bolovao od leukemije. Kad se pokazalo da ni jedna metoda liječenja nije bila uspješna, počeo je vježbati solarnu jogu i ozdravio je. Nema više leukemiju. On vodi časopis koji se zove Sun Gazetteer. Ima i mnogo drugih slučajeva. Na web stranici merkola.com ima opisa više slučajeva koji pokazuju koliko sunce može pomoći. Objavljeno je i mnogo knjiga koje su pisali liječnici koji vjeruju u vježbanje solarne joge i govore o slučajevima ozdravljenja. To je danas poznata činjenica. Vježbajte solarnu jogu i rezultati će doći. Danas je iznimno raširena predodžba da je opasno gledati direktno u sunce. Već ste nam nešto o tome rekli. Recite nam još jednom, u kojoj mjeri zapravo se čovjek izlaže riziku gledajući direktno u sunce? U sunce treba gledati samo u doba dana kad je to sigurno. Prvi sat danjeg svjetla i posljednji sat danjeg svjetla. Isto tako zimi i u svako vrijeme kad je indeks ultravioletnih zraka manji od 2. Naprimjer, ako ne stignete gledati u sunce ujutro ili navečer, gledajte u sunce u vrijeme kad je indeks ultravioletnog zračenja manji od 2. Gledanje u sunce oku može štetiti samo ako gledate izravno u sunce kad je sunce najjače tijekom dužeg vremena. Ja ne preporučujem da se u sunce gleda u bilo koje drugo vrijeme, osim u doba dana za koje sam rekao da je sigurno. Dakle, samo rano ujutro, u zoru i u sumrak, sat vremena prije zalaska sunca. Počnite sa samo 10 sekundi gledanja u sunce i polako produžavajte to vrijeme. Jer čak i u sigurno doba dana, ako počnete sa 10 ili 15 minuta gledanja u sunce, možete naštetiti oku. Nakon što ste gledali u sunce, morate zatvoriti oči i ostati neko vrijeme spuštenih kapaka, na kojima još neko vrijeme osjećate boje sunca. Pričekajte da boje nestanu i tada otvorite oči. Jer ako odmah nakon gledanja u sunce skrenete pogled na neki predmet, nekoliko sekundi će vam vid biti zamućen. Zato je bolje nakon gledanja u sunce zatvoriti oči, pričekati i tek tada otvoriti oči. U nekim starim medicinskim praksama, a također i u nekim modernim, neke su unutarnje organe povezuju s određenim bojama spektra svjetlosti. Što vi mislite o tome? To pripada drevnom umijeću helioterapije, u kojoj se koriste ljekovita svojstva raznih boja sunca. Postoje razna uvjerenja, ali ja smatram da danas u terapiji boja vlada prevelika konfuzija. I ja je izbjegavam. Postupak koji ja preporučujem vrlo jednostavan. Kao što je nulta krvna grupa univerzalna, tako je i normalno sunčevo svjetlo koje vidimo univerzalno i sadrži svih 7 boja. Iskoristite to i automatski će u svaki dio tijela ići odgovarajuća boja, jer oko i tijelo posjeduju mehanizam koji to omogućava. Ja ljude ne upućujem na terapiju bojom jer mislim da tu danas ima previše konfuzije. Ljudi koriste i kristale, boce od obojena stakla, piramide, solarije i sl. Ja sam u svojim istraživanjima utvrdio da ljudsko oko pruža puno više mogućnosti od svih tih predmeta koji su samo posrednici, jer je cijeli spektar boja svjetla sadržan u ljudskom oku. Ljudsko oko, dakle, prima sve boje. Kada oko zahvaća cijelo svjetlo, sve će boje u odgovarajućoj količini i intenzitetu ići u one dijelove tijela gdje su potrebne. Tijelo liječi samo sebe, posjeduje autonomnu sposobnost samoizlječenja za koju mu je potrebno obnavljanje kozmičkom energijom. Gledanjem u sunce upijamo kozmičku energiju u tijelo i svi tjelesni sustavi dobro funkcioniraju. To your body, so every system is working very easily here. Razgovarali smo o poboljšanju zdravlja na temelju gledanja u sunce i mogućnosti da čovjek živi bez hrane. Međutim, ako pogledamo na trenutak širu sliku,
Kako vi vidite svijet temeljen samo na solarnoj jogi, odnosno kako bi se taj svijet razlikovao od današnjeg, koje bi zapravo političke i ekonomske implikacije imalo unošenje i uvođenje solarne joge u svakodnevni život ljudi? The present day world is full of miseries. Lot of diseases. Naš je današnji svijet svijet patnje. Puno je bolesti. Rješenja za njih nema. Izrabljivanje ljudi sve izraženije. Problem je prehraniti stanovništvo. Planet je zagađen, imamo ekološke katastrofe, prirodan okoliš je narušen. Svijetom vladaju politički nemiri. Političari ne donose mir, nego sukobe s drugim političkim liderima. Nema mira na našem planetu. Najlakši način bio bi kad bismo svi bili složni. Zbog toga što jedemo različitu hranu, stvaramo različite vibracije. Kad bi sunce bilo hrana svima nama, naše bi vibracije bile iste, bili bismo složni i među nama ne bi bilo sukoba. Nastupio bi prirodni svjetski mir. Hrane u svijetu sve više nedostaje. Gledanjem u sunce i to bi se riješilo. Mi jedemo sve više i zbog toga naše tijelo pati. Našem tijelu nije potrebna sva ta hrana koju jedemo. Tim nepotrebnim hranjenjem sami stvaramo probleme. Dokazano je da poput životinja i ptica koje jedu malo i rijetko, ne hrane se po 6 mjeseci ili godinu dana. Isto to mogao bi preživjeti i ljudski organizam. Slično kornjačama koje svi poznajemo. Te životinje jedu samo jednom u 6 mjeseci, a održavaju istu razinu energije. Znači da im je potrebno manje energije za disanje, jer je ono usporeno. Kornjača je zdrava životinja i živi najmanje 4000 godina. I ljudsko tijelo je za to sposobno. Usporavanjem disanja produžujemo životni vijek. Ako ljudi prihvate solarnu jogu, riješit ćemo se zagađenja, ekološke neravnoteže, živjet ćemo u uravnoteženijem okolišu, prekinut ćemo proces globalnog zatopljenja. Svi današnji najvažniji problemi će nestati, posebno kriza energenata, jer sunce je izvor sve energije. To je vječna energija, neiscrpna energija. Jedan od svjetskih problema danas je i voda. Pomoću sunčeve energije, složenim postupcima koji su nam danas dostupni, milijuni litara vode iz mora i oceana mogu se pročistiti i biti čisti poput kišnice. Mnogo je mogućnosti koje bi se mogli istražiti kad se establishment tome ne bi protivio. A za to se mogu pobrinuti samo političari, svjetski lideri. To je njihova zadaća. Kad bi se oni bavili gledanjem u suncem, bili bi zdravi ljudi i mislili bi pozitivno i svijet bi se posve promijenio. Mislim da solarna joga ide naprijed. Širi se svijetom i vjerujem da će od 2012. godine za čovječanstvo početi novo zlatno doba. Patnja će biti vrlo rijetka i svi će biti sretni. Društveni ustroj postaće u pravom smislu socijalistički. Jer kad se čovjek oslobodi žudnje za hranom, oslobađa se i svih drugih žudnji. A kad se čovjek oslobodi žudnje, raspodjela bogatstva u svijetu postaće pravedna i društvo će biti ustrojeno u pravom smislu socijalistički. Sve su te promjene ostvarljive, jer solarna joga je magična stvar. Ona može sve promijeniti. Svi će biti sretni. Sva živa bića na ovom planetu bit će sretna. Danas sretno živi možda 10% ljudi, a 90% ljudi pati. No nije daleko dan kad će nesreća biti rijetka, a većina ljudi bit će sretna. Biće dobri i suosjećajni prema drugim bićima. Mislim da nas čeka bolji svijet. Solarna joga je vježba koja ne iziskuje nikakve troškove, a donosi blagostanje svim ljudima, mir u svijetu i bolje društvo.
što je sunce? Sunce je velik dar od Boga. Postoji puno priča, puno je toga rečeno o suncu. Smatralo se da postoji jedno sunce. Sada kažu da u jednom suncu postoji više njih. Čak i da ovo naše sunce nije jedino sunce u našoj galaksiji. Iz iskustva znamo da nam sunce daje energiju. Znanstveno se može reći mnogo toga. Da sunce kontrolira sve. Da je sunce okosnica i centar našeg planetarnog sustava, naše galaksije. Nemojmo se baviti nagađanjima što je sunce i odakle sunce crpi energiju. Je li iz središnjeg ili nekog drugog sunca? Nemojmo gubiti vrijeme na to. Mi želimo dobrobit koju daje sunce i znamo da nam sunce čini dobro. Moj cilj jasno ograničen. Sunce je najveći Božji dar koji nam već tisućama, milijunima godina daje energiju. Sunce je vječno. Budimo u dodiru sa suncem. Kad smo u dodiru sa suncem, sretni smo i svi naši problemi nestaju. Sunce je moćan izvor energije, to svi znamo iz iskustva. Možemo puno govoriti o suncu, znanstvenici još i više, ali običnom čovjeku to nije potrebno. Sunce je izvor energije i svjetla. Bez sunca nema života na našem planetu. To kaže znanost. Držimo se te filozofije i bit ćemo sretni. Bilo je ovo sve za danas. U ovom trenutku Hira Ratanmanek je u nekom drugom dijelu svijeta, pričajući ljudima isto ono što je govorio i nama u ovoj i prošlotjednoj emisiji. Želimo mu puno sreće i sunčanih dana, upravo kao i svima nama. Doviđenja.